Poštovani gledatelji, dobar dan. Stranke okupljene u koaliciju oko SDP-a postigle su dogovor oko izbornih lista, potvrdio je to Peđa Grbin. Do petka će... Evo što iz HDZ-a kažu na ime SDP-ove koalicije. Na upozorenje Ustavnog suda upućeno predsjedniku države i SDP-u svoje izdvojeno mišljenje napisali su suci tog suda. A predsjednik države jutro je proveo u Puli na danima arhitekata, ponovio je kako je glavni... A premijer Plenković iz Brisela poručuje kako se i tamo prati situacija u Hrvatskoj. Na poteze predsjednika Milanovića, kaže, briselski političari okreću očima. Osvrnuo se i na Milanovića Facebook, na kojem je u Briselu je održan prvi samit o nuklearnoj energiji. Okupio je predstavnike 30... Tijekom poslijepodneva u Briselu je počelo Evropsko vijeće, evropski šefovi država i vlada. U Briselu sve prati naša Ivana Petrović. Ivana, može li se očekivati da BiH dobije zeleno svjetlo za otvaranje pregovora? Hvala ti, Ivana, je s nama i u Dnevniku Nove TV u 19 sati. U noćašnjem napadu ruskim balističkim raketama na Harkiv poginulo je 5 ljudi. Ukrajina je još jednom zatražila od zemlje. Iako kampanja službeno još nije počela, sve političke opcije u Hrvatskoj itekako su aktivne. Možemo... U Dubrovniku je na Županijskom sudu nastavljeno suđenje u slučaju hidroelektrane Plat zbog smrti troje. U Lovasu na samom istoku Hrvatske obilježena je tužna godišnjica. 26... Laboratori sektora za eksplozivne atmosfere, ravnateljstva civilne zaštite. Šumska instalacija sa zvučno-slikovnim efektima osvanula je na Zagrebačkom cvjetnom trgu. Kroz Provjereno večeras donosi priču o čovjeku koji je 11 godina star. Provjereno je večeras na Novoj TV. Pjesma, ples, široki osmisi i različite čarape. Danas je njihov dan. U prostoru udruge roditelja djece s teškoćama u razvoju, vukovarski leptirići svečano... U In magazinu doznajte kako se imidž aktera na domaćoj političkoj sceni mijenjao s vremena. A sada sport. Hrvatska nogometna reprezentacija doputovala je u Kairo, gdje ih u subotu očekuje prva utakmica protiv Tunisa. Na turniru sudjeluju još domaćin Egipat i Novi Zeland. U Kairu je naš Milan Stjelja. Milane, izbornik Dalić ipak zbog bolesti i ozljede na put nije poveo Budimira i Perišića, a Vatrene večeras očekuje i prvi trening u Kairu. Hvala Milanu Stjelji na ovim informacijama. Hrvatska u 17 nogometne reprezentacije protiv vršnjaka iz Njemačke odigrala 3-3. Incident nakon utakmice Hajduka i Lokomotive u kojem je suca Igora Pajača napala nutricionistica Hajduka Dragana Sekulić-Olujić sinoć je dobio. Brazilski suci odlučili su da bivši igrač Milana i Brazila Robinho u Brazilu mora odslužiti svoju 9-godišnju zatvorsku kaznu za silovanje. U nastavku vijesti ne propustite prognozu vremena. Mi smo brzo natrag. Dobrodošli natrag. Pogledajmo još i prognozu vremena. Toliko u vijestima, poštovani gledatelji, informacije pratite i na društvenim mrežama Nove TV i portalu Dnevnik.hr. Vidimo se ponovno u Dnevniku Nove TV u 19 sati. Doviđenja.